Naslov ovog izvješća obuhvaća tri aspekta iste pojave. Nema organiziranog kriminala bez korupcije, a završni korak uvijek je pranje novca. Nažalost, u Europi još uvijek postoje zemlje u kojima je ovaj zadnji korak praktično nepotreban. Naime, temeljni posao poreznih vlasti u svakoj državi trebao bi biti ubiranje poreza. Utvrđeni su jasni sustavi i tehnike kad se radi o legitimnom poslovanju. No kad se dogodi situacija da imovina osobe naglo poraste i dobije na vrijednosti, što rade porezne vlasti? U najboljem slučaju naplaćuju porez na tu imovinu i tako ju legaliziraju. U mnogim vam zemljama, ako niste uhvaćeni u počinjenju kaznenog djela, neće pitati kako ste došli do novca i kupili imovinu, nekretninu na primjer. Naravno, sasvim je nemoguće uhvatiti svakog lopova dok krade. Nitko nema i nitko ne treba imati toliko policajaca. Ali se kriminalca može uhvatiti kad troši. Imovina koja nema porijekla trebala bi se u svim državama članicama Unije